Na samome ušću Riječine u more danas su novinari prisustvovali rijetkoj atrakciji, važenju torpeda, odnosno jednog njegovog dijela iz mora. Za muzealce Muzeja grada Rijeke, odnosno ronioce i specijalne policije koje realiziraju izvlačenje, nije to naročita novost jer već nekoliko godina uspješno rade taj posao. Novi muzejski eksponat još je uvijek dijelom nepoznanica, ali su temeljne činjenice otkrivene. Mi zapravo još ne znamo detalje, znamo da su dijelovi, da je motor riječkog torpeda i ono što je od njega ostalo i da je to po svojoj prilici nešto izrađeno između dva rata. To bi trebalo sad, kako izgleda, biti motor torpeda 53VA, odnosno motor 53/4, to je riječki torpedo. Nadamo se nakon čišćenja i restauracije da ćemo znati točno serijski broj, godinu proizvodnje, pa čak i na kojem brodu je bio. U Kvarnerskom zaljevu pronađen je slučajno. Jedan ribar zakačio je motor torpeda mrežom i dovukao ga skoro do same obale te javio policiji. Sve ostalo bila je rutina. Riječku, a i širu javnost mogao bi zanimati jedan podatak. Naime, upravo ovaj motor originalnog riječkog torpeda javnost će moći vidjeti već za dva dana. I to ispod lansirne stanice torpeda u Baračevoj ulici na još jednom izdanju svjetskog prvenstva u potapanju brodova, odnosno na projektu Battleship Fiume. Nema razloga da ga ne pokažemo, da ga ne obznanimo građanima. Dakle, evo, u okviru ove akcije koja je važna, potapanje brodova i tako, moći ćemo ga pokazati uz neke još druge predmete iz muzeja. Ovakvog za muzej, ali i riječku industrijsku i povijesnu baštinu, blaga u moru Kvarnera ima još. Najmanje još 4-5 torpeda za koje se, ajmo reći, zna da bi mogla biti na nekim pozicijama i u skoro vrijeme nada se da će sva završiti u muzeju grada Rijeke. Iduće godine bit će obilježena 150. obljetnica početka proizvodnje torpeda u Rijeci, prvog svjetskog torpeda uopće. I spremamo se zapravo i ovim sadašnjim novim eksponatom za tu veliku obljetnicu koju ćemo obilježiti i jednom posebnom izložbom, zapravo koja će trajati, nadamo se, i više godina. Krajnji cilj Muzeja grada Rijeke, sasvim logičan s obzirom na veliki interes međunarodne stručne, ali i javnosti uopće za riječki torpedo, jest otvorenje stalnog postava Muzeja torpeda.